Dragi gledatelji, nalazimo se u ateljevu Artistik gdje smo odlučili provjeriti kako nastaju adventski vijenci. Naime, u nedjelju palimo prvu adventsku svijeću, a ako još uvijek niste pripremili svoj adventski vijenčić, sada je pravo vrijeme. Daniela, opet smo u ateljevu Artistiku, ali danas pričamo o adventskim vijencima. Kakvi su tvoji savjeti? Što je sada u trendu? Pa ove godine u trendu su dosta sa šljokicama ti adventski aranžmani, kao što možemo tu i vidjeti. Znači, sa umjetnim stvarima dosta se traži ove godine, čak i da ima unutra neke lampice da svitlu, kristalčići, tako nešto. Mada ima dosta i onih koji su vjerni toj nekoj prirodnoj izradi od sibirske jele sa prirodnim materijalima i tako nešto slično. Evo, ekipa se već bacila na izradu čak dva adventska vijenca. Jedan je onako pastelnih boja, a drugi onaj klasični zeleno-crveni. Thank you.